Jučer je prema podacima Hrvatskog zavoda za javno zdravstvo od 6932 novozaraženih koronavirusom cijepljeno bilo čak 4962, odnosno više od 70%. Također, od 307 hospitaliziranih cijepljeno jednom ili dvijema dozama bilo je 149 osoba, odnosno gotovo 50%. Kako se onda može tvrditi da cijepivo štiti od zaraze ili težeg oblika? Jedno je od pitanja koja su danas postavljena na prosvjedu protiv korona mjera. Sjetite se samo prvih izjava kad su krenuli, kad su počeli sa tim mjerama, što su govorili, maska ne štiti, pa onda na kraju maska štiti, pa izjave Markotićke, cijepivu treba 3 do 5 godina, pa je smanjila na 2, pa na godinu, na kraju, sada ovo cijepivo je super. Sjetite se šta su radili, oni ljude su zatvarali, kažnjavali onog čovjeka koji je vozio džubre na njivu, plati 8000 kuna, a onda se oni izbora grle ljube tamo i sastoji se. Znači, jedne mjere su za njih, druge za nas. Prosvjednici smatraju da se uvođenjem COVID potvrda za ulazak u državne i javne ustanove, a kako je najavljeno uskoro i trgovačke centre, kafiće i druga mjesta, ljudima oduzimaju temeljna ljudska prava, te da se stoga cijepljenje ne može nazivati dobrovoljnim izborom, već prisilom. Ograničili su mi moju slobodu na pravo izbora. Prvo su rekli da možemo sami odlučiti da li se želimo cijepiti ili ne, da bi nam sada zabranili puno, puno stvari. Sad kaže juče, zabranit će nam da idemo plaćati račune. Pitam vladu Plenkovića, bilo koga iz stožera, tko će plaćati moje račune? Hoće oni dolaziti meni kući po novce ili ako ja ne budem plaćala, da li je to jedan korak da mi oduzmu moju stečenu imovinu. Najavljeno je i da će se od siječnja COVID potvrde najvjerojatnije izdavati isključivo cijepljenima i osobama koje su preboljele virus, a neće se više izdavati osobama s negativnim rezultatom testa. Dakle, kretanje će se ograničiti onima koji su dokazano zdravi, dok će cijepljeni koji su potencijalno zaraženi i zarazni moći ići i na veća okupljanja poput koncerata ili utakmica, naglašavaju prosvjednici. Ako je meni uvjet da uđem u neku ustanovu, da li to znači da sam ja slobodna? Ja, moj zdrav razum govori da ja onda nisam slobodna, a vjerujem i da pola Hrvatske, pola građana Hrvatske koji se nisu cijepili, a i oni koji su se cijepili, isto vide gdje to sve ide. Prosvjednici upozoravaju da će i Hrvatska korak po korak uvesti mjere poput Italije i pojedinih drugih država zbog kojih svi necijepljeni gube pravo na rad. A ovo za prijetnje, šta kaže zakon? Ko se kome prijeti, to je kazneno djelo. Ovi se prijete sa svime i svačim. Će nas pendrećiti po ulici? Pa neće, vale. Neće. Dosta su nas tukli ovi 91. Sad će nas naši tući. E, neće, vale. Eto. Poručio bi gospodi iz stožera. Želite da vas potpišemo ili... Možete. Milan Greganić, prvi hrvatski redarstvenik 91. godine. Na današnjem prosvjedu protiv korona mjera u Osijeku sudjelovalo je više stotina osoba, a najavili su i nastavak prosvjeda sve do izlaska iz takozvanog novog normalnog, odnosno sve do povratka u staro normalno.